Hello, hello, King Teddy here and let's roll. Ovo je jedna mala obavijest, kao što vidite na slici, ovu subotu 5. rujna u 16 sati igramo live Crusader Kings 3. Zašto sam se odlučio za live? Pa iz tog razloga igra je nova, igra je meni super zanimljiva, ima jako puno zanimljivih stvari i ja mislim da ja to ne mogu proći s vama u onoj klasičnoj epizodi od pola sata. Pa idemo live koji će trajati 1, 2, 3 sata, vidjet ćemo kako će nas ići, igrat ćemo jednu od probnih kampanja i onda ćemo sljedeći tjedan krenuti sa klasičnim onoga serijalom. Naravno Crusader Kings 3 kad ga usporedimo sa dvicom, kad usporedimo vanilu, znači osnovnu igru, trica je puno bolja što je i realno s obzirom da je dvica izašla mislim 2012. i 2013. I onda su oni u tih 8 godina dobili još masu ideja kako poboljšati igru uz ove napretke u grafici, animacijama, raznim eventima i sl. Ali kad usporedimo Crusader Kings 2 sa svim DLC-ovima, on je malo bolja igra od Crusader Kings 3 što je i realno, jer base game nikad ne može biti bolji od igre koja je stara 8 godina i koja ima razne dodatke. Ali dat ćemo vremena Crusader Kings 3 da oni to isto dostignu, nadam se da neće biti previše DLC-ova, čisto radi toga da ne bude svakih 6 mjeseci novih ekstra 20 eura za platiti. Tako da vas pozivam da mi se pridružite u subotu u 16 sati da vidimo kako će to sve skupa izgledati. Ja ću to spojiti Streamlabs sa YouTube-om, prvi put ću live streamat, nadam se da će se biti onoga ok. Najveća mi je briga kako taj chat vidi, ali onda sam skužio da mogu se prebaciti na svoj mobitel i tamo vidi onoga chat na YouTube-u. Bilo još malih nekakvih sitnih promjena na kanalu. Ovdje sam dodao ikone, tako da možete lako doći do Instagrama, do Discorda i ovdje za Streamlabs spojao sam donacije, jer više vas me je par puta pitalo kako mi mogu donirati, pa eto, čisto da i taj dio imam. Slobodno to posjetite ako vas zanima. I još jedna obavijest, to je novi raspored. Ovdje ga već vidite na stranici. On vrijedi od sljedećeg tjedna, od ponedjeljka 7. rujna. Šta sam ja napravio? Pa u stvari samo sam prebacio. U prošlom rasporedu imali smo dvije epizode Europe Universalisa. A sad ćemo imati dvije epizode Crusader Kingsa 3. Zato što je Crusader Kings novi. I ima jako puno želja koje ste mi pisali na Discordu. S kim bi vi htjeli da ja igram i ja imam isto par svojih želja, pa ćemo pokrenuti dva serijala u isto vrijeme, jedan će biti vaš, jedan će biti ovoga moj, to jest moja želja. A s druge strane, u ovu nedjelju završavamo sa dva serijala od Europe Universalis, sa Hrvatskom i sa Srbijom i onda ćemo sljedećeg tjedna početi jedan serijal, to će biti ovaj sa Austrijom, da vidimo kako će to ići sa Holy Roman Empire. Znači dvije epizode po danu Crusader Kingsa i jedna epizoda po danu Europe Universalisa. I naravno menadžer subotom. I to je nekakav moj limit trenutačno, jer ako imamo 3 dana po 2 epizode, to je 6 epizoda, ovdje 3 dana po 1 epizodu, to je 9 plus 1 ova, to je 10 epizoda tjedna. Ja nisam baš sa trenutačno u stanju snimiti više od toga. I naravno promijenu se dani, prije Europe Universalis išao utorkom, četvrtkom i subotom, a Crusader Kings ponijekom, srijedom i petkom, sad smo ih samo zamijenili. I mislim da je to to. Aha, još što se tiče vremena kad će izlaziti, to će vidjeti. Ima nekakvih malih promjena na poslu, pa će vjerojatno izlaziti epizode u malo kasnijim terminima, recimo tamo iza 6 ili oko 7 sati. To će još vidjeti kako će sve skupa ići, ali svakako u te dane epizode će izaći. To bi bilo to. Like and subscribe i vidimo se u subotu na prvom live streamu.